Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji, sve vas srdačno pozdravljam na početku nove emisije Kome da idemo, uoči druge korizmene nedelje. Čitanja koja crkva pred nas stavlja nastoje nam posvijestiti kako u životu neprestano treba ići naprijed. Treba nadvladavati teškoće, nesigurnosti i tjeskobe potpunim predanjem Bogu živomu. Samo tako može se dogoditi istiniti preobražaj našega života. Preko muke dolazi se do pobjede. I danas smo pozvani da kroz nevolje idemo naprijed k ostvarenju novoga, boljeg svijeta. I Isus je do uskrsnuća došao putem križa, ali to je jedini put koji vodi do uskrsnuća i vječne radosti. Pa krenimo i mi tim putem. Podsjećam još samo da emisiju Kome da idemo za vas pripremaju Anita Trešćac, Siniša Conar i Iva Kuzmić. Putem križa pjeva nam Papa Band. Na putu do tvog križa ljubim tlo po kojem gaziš grijeh. Na putu do tvog križa gdje se iz boli rađa smijeh, postaću slobodan, a nisam dostojan. Kome da idemo? Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme povede Isus sa sobom Petra, Ivana i Jakova, te uziđe na goru da se pomoli. I dok se molio, izgled mu se lice izmijeni, a odjeća sjajem zablista. I gle, dva čovjeka razgovarahu s njime, bijahu to Mojsije i Ilija. Ukazali se u slavi i razgovarali s njime o njegovu izlasku, što se doskora imao ispuniti u Jeruzalemu. No Petra i njegove drugove bješe savladao san. Kad se probudiše, ugledaše njegovo slavo i dva čovjeka koji stajahu uzanj. I dok su oni odlazili od njega, reče Petar Isusu: Učitelju, dobro nam je ovdje biti. Načinimo tri sjenice, jednu tebi, jednu Mojsiju, jednu Iliji. Nije znao što govori. Dok je on to govorio, pojavi se oblak i zasjeni ih. Ušavši u oblak, oni se prestrašiše, a glas se začu iz oblaka: Ovo je sin moj izabranik, njega slušajte. I upravo kad se začu glas, osta Isus sam.
Oni su šutjeli i nikomu onih dana nisu kazivali što su vidjeli. Kome da idemo? Od srca vas sve još jednom pozdravljam. Kome da idemo je u tijeku, aktualiziramo Božju riječ u našim svakodnevnim životima. Čuli smo ulomak iz Evanđelja koji crkva prednastavlja, evo i fra Mario Crvenka je s nama, hvaljen Isusi Marija. Navijek hvaljen. Čuli smo u Evanđelju, ovo je sin moj, izabranik, njega slušajte. Ovo nam nekako odzvanja u ušima, kao da je to upravo ono najvažnije što bismo trebali upamtiti iz ovog ulomka. Što biste rekli? Pa, znate, kad nam je nešto vrlo važno u razgovoru, onda kažemo, pa de molim te, slušaj me. I kad primijetim da me netko pozorno sluša, onda imam osjećaj da mi vjeruje što govorim. Pa sam si ja to tako i zamislio. Kaže, ovo je sin moj, njega slušajte. Pa njemu vjerovati, znači, dobroga služa, znači vjerovati mu. Pa sam mislim, sam sam se zapitao, pa šta znači vjerovati? Vjera u Boga, kako želi Isus, ne može se ostvariti samo u crkvi, nego u svakodnevici, u zajednici, u obitelji, u društvu, pa i u zajednici crkve. Ali samo onda, ako je ta vjera rastuća vjera, vjera koja raste kao ja u životu, kako se razvija, isto kao ja, kao osoba. Ne zaboravimo, vjera nam nije dana u našim genima, nije nam dana mojim rođenjem, nego ona raste kao biljka, kao ja, kao čovjek. Dužan sam usmjeravati se preko slušanja, da li je to sad Sveto pismo, da li je to nagovori ili čitanje Svetog pisma, razmatranje. Moram se usmjeravati da ga slušam, da mu vjerujem. Naša vjera je uvijek usmjerena prema budućnosti prema kojoj idemo, stoga se ona može usporediti s putem kojeg moram slijediti. Na putu srećem putokaze. Eto, jedan veliki putokaz su sveci, najviše Presveta Djevica Marija, da dođem tom cilju. A i tu današnji evanđelj je jedan takav putokaz koji sam ja ovako shvatio. Promislite, tako sam si ja mislio, ma koja je to prekrasna idila bila slika, Isus u slavi. Ponekad si pomislim, joj, kad bi se Gospodin tako meni ukazao, onda bi možda još bolje mu vjerovao, još bolje slušao njega. To bi bilo prekrasno. I zato kažem da neće to biti. Da bi to bilo uistinu, jako sumnjam. Jer odmah mi padne Sveti Petar na pamet. Petar koji je mnogo govorio, a kad je došao trenutak svjedočenja, napušta ga ta srčanost njegova, pa čak i zataji Gospodina. Ovdje bi Petar gradio sjenice. Htio bi zadržati ono što je lijepo, ono što mu se dopada. Pa znate da on ima jako puno sličnosti s nama. Nije li moja vjera isto tako nešto? Gledajte, zadržati lijepo pjevanje, pa možda lijepo odijelo svećeničko, pa ili onda onu vjeru moga djetinjstva, ili slatkoću Božića. Ali zaboravili smo križ. Put Isusov u ovom svijetu nije završen. Krist ide putem poniženja i muke. Stoga ne smijemo mi, njegova braća i sestra, zadržavati samo ono što je lijepo u našoj crkvi, u mojoj vjeri, nego uzeti na se svoj križ, to znači svoj život, moj život, jer ja, to je moj život, niće drugi. I slijediti Krista Gospodina. Prava se vjera u Krista Isusa najjače očituje u tami križa, to znači kad zapadnem u tamu, u probleme života, to znači osobno za nas, ko se upusti u nasljedovanje Isusa Krista, taj mora sići iz brda ukazanja u dubinu života, u sadašnjicu. Stoga mislim da je nakon ovoga opisa ukazanja još jedno vrlo važno za nas. Bog, naš Otac, Bog Isusa Krista, nije neki apstraktni, nedokučivi Bog. On nije skriven daleko od nas, udaljen u svemirskim bespućima, nego je to Bog, moj Otac, koji me ne napušta ni za jednog trenutka moga života. Pa znate onu uzrečicu, to je jako poznato. Ne mogu dublje pasti nego u njegovu očinsku ruku. To je prekrasno nešto. Pa evo, ja bih za sljedeći tjedan nam ovako rekao. Želim nam da usprkos svemu što nas u sljedećem tjednu zastigne, što god nam se dogodilo, ne posustanemo u našoj vjeri, u slušanju na Isusa Krista, postanimo kristocentrični, a to znači uzeti svoje srce, ma bilo ono kako god bilo, prljavo i neprljavo, i predamo ga Ocu. Da On svojim Duhom Svet prožme naše misli, riječi i djela, da nas obasja svojim svjetlom kao Isusa na tom brdu ukazanja,
da ja vjerujući i slušajući Krista preobražavam najprije sebe, a onda i ostale. Čuli smo u Evanđelju Isus uziđe na goru da se pomoli. Pa možda da nam pojasnite i to što znači moliti se, zašto je ta molitva toliko važna u našem životu? Ja mislim da to na početku tog korizmenog vremena nam crkva preko Gospodina daje praktične smjernice. Kako on kao Bogočovjek ide se moliti, uziđe na goru da se pomoli. Kad Isus govori o molitvi, on se suprotstavlja blagoglagoljivosti farizeja koji nisu stavljali naglasak na kvalitetu, nego na kvantitet, na količinu izgovorene riječi. Ja mislim da imamo jako veliku sličnost, to smo malo prije o tom i govorili. I mi ponekad mislimo da moramo jako puno govoriti kako bi Bog čuo i uslišio. A u stvari ja moram šutjeti da Bog može govoriti. Vaš Otac Nebeski zna što vam treba, ali ja mu svim reći, Oče, podsjetam te malo na to jel, što treba. No počesto nam je takva molitva postala i kao nekom vanjskom formom, nekim oblikom koji ne dira srce, a kamoli dušu. Molim brzo tako da zadovolim zakon. Kad Isus govori o molitvi, usmjeravaju na vlastite staze, odnosno na unutarnji odnos Bog i ja, ja i Bog. Taj se odnos mora temeljiti na vjeri, kao što smo čuli, na slušanje, što mi Isus želi reći ili Otac što mi želi reći, povjerenje u Boga Oca, na iskustvo koje smo doživjeli u životu, da se On za mene tako i tako brine, da me ponajprije prihvaća, to je najljepše kao svoje dijete. A najljepše što mogu reći kako Isus učio moliti Oče naš. Pa taj Oče naš mi u crkvi često izmolimo kao da smo ga navili, kao verglec. Nego da stanemo tog Oče naš, pa ti, tvoja volja nek bude na nebu, pa i na zemlji. To su prekrasne stvari. Još nešto, isto zapamtimo si. Ja molim jer volim. Ne zato što mi nešto treba ili što moram moliti jer mi crkva to nalaže. Ja molim, a ne moljakam. Pa ako budete, dragi slušatelji, sljedeći tjedna molili, ne moljakajte. Otac zna šta treba, ali podsjetimo ga na to. Dakle, na nama je samo da ispunjavamo volju Očevu. I da slijedimo, da budemo kristocentrični u ovom društvu i u crkvi. Patre Mario, hvala vam. Molim lijepo. A Volja Očeva naziv je još jednog glazbenog broja koji slušamo, izvodi nam Frama Široki Brijeg. Taj križ, to bol, mogao si lako maknuti, koplja slomiti, tu noć kad si se predao, a nisi Za kraj današnje emisije donosi vam citat monsignora Milivoja Bolobanića. Ono što Bog obećava, to i ispunja. Zato je pred nama sigurna budućnost, budemo li se držali Boga i svim srcem uz njega prijanjali. Ne trebamo se bojati pustinje koju nam treba prijeći, ni kušnje i patnje koje trebamo podnijeti. Pred nama je budućnost, novi život. Zato se potpuno predajemo u ruke Bogu i recimo mu, u tvojoj sam ruci. Ne želim živjeti sebi, nego tebi i to potpuno, moj predragi spasitelju. Poštovani slušatelji, budite s nama i za tjedan dana. Do slušanja.
Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.